braća Sinković. Veslamo već preko 20 godina. Najveći rezultati su naravno olimpijsko zlato, 6 svjetskih zlata u 3 različite discipline i 5 europskih zlata. Svake godine dolazimo tu na Peručko jezero na završne pripreme prije najvećeg natjecanja. Ove godine su to olimpijske igre. Jako nam odgovara zato što je ujutro najčešće mirno i možemo raditi na tehnici dobro, dosta je dugačko i znamo raditi po 6-7 km u komadu, što na runu ne možemo. Popodne zna biti valova, što nam isto paše da se priviknemo na sve uvjete. Super nam je i na Peruči, i u Sinju, i u hotelu Alkar, stvarno smo kod doma, ugostili su nas stvarno predivno, tako da se tu super osjećamo. Evo, tu smo na pripremama 3,5 tjedna, onda smo tjedan dana u Zagrebu i 12.7. putujemo u Tokio. Očekivanja su koje svake godine velika. Mislim da se možemo boriti za zlato. Znamo da što nije ni blizu, da moramo puno napraviti na ovim pripremama. Naravno, kad dođemo na natjecanje da damo maksimum i da stvarno odvesamo najbolje što možemo i najbolje što smo u dvojicu bez kormilara do sad pokazali i onda mislim da smo favoriti za zlato. Znači, noge dobro rade. Evo, ako u Tokiju uspijemo ostvariti svoj cilj i osvojiti olimpijsko zlato, bit ćemo prva posada u svijetu koja je prešla iz dvojica na priču, dvojac bez kormilara i osvojila zlato, tako da se nadamo da ćemo to uspjeti.